Poštovani gledatelji, pozdravljam vas u novom izdanju emisije Zlatna škatulja. Župnik u župi Presvetog Trojstva u Surčinu i upravitelj župe Svetoga Jurija Mučenika u Golubincima s filijalom Presvetog Trojstva u Novoj Pazovi, velečasni Marko Kljajić, dobitnik je ovogodišnje nagrade Hrvatske čitaonice Subotica za životno djelo na području književnosti. Ona mu je dodijeljena na multimedijalnoj večeri održanoj u petak 5. listopada u Hrvatskom kulturnom centru Bunjevačko kolo u okviru 17. dana Hrvatske knjige i riječi Dana Balinta Vujkova. Do sada je objavio 4 knjige poezije. U istini trećeg dana Gecemanski plodovi duše, Jesenja snoviđenja i Rumeni su toni. Pjesme su mu objavljene i u antologiji duhovne lirike Hrvata u Vojvodini Ocija i ljubavi te antologiji pjesništva Hrvata u Vojvodini na prijelazu tisućljeća u beskrajima zemlje i neba. Marko Kljajić je svoj život posvetio kulturnoj i povijesnoj kronologiji mjesta u kojima je službovao kao svećenik, bilježeći ne samo kulturnu povijest, već prateći sve što je proživljavao hrvatski narod u Srijemu. O tome svjedoče knjige Slankamen kroz povijest, Golubinci kroz povijest, Kako je umirao moj narod, Sveti Juraj u Petrovaradinu od 1693. do 2003. te Surčin kroz povijest, čije je drugo izdanje u tisku. Za knjigu Surčin kroz povijest 2013. godine dobio je trijenalnu nagradu Tomo Vereš za najbolje djelo u području znanosti i publicistike koju dodjeljuje Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata. Godine 2014. nagrađen je priznanjem Ban Josip Jelačić koje dodjeljuje Hrvatsko nacionalno vijeće za društveni rad u hrvatskoj zajednici. Slijedi prvi dio razgovora. Hvaljeni su velečasni i dobrodošli u emisiju Zlatna škatulja. Uvijek je hvaljeni i hvala na pozivu. Evo, prije razgovora o vašem pastoralnom i književnom radu, pitala bih vas o vašem djetinjstvu. Rođeni ste u Bosni i Hercegovini, u Jakotini, nedaleko od Banja Luke, gdje ste bili do svoje 12. godine života. Pa evo, podijelite s nama neke vaše uspomene iz tog razdoblja. Kakav je bio život u rodnom zavičaju tih 50. godina prošloga stoljeća? Da, rođen sam, baš kako ste i rekli, u Jakotini. To je jedno selo koje pripada župi Sokoline, koja okuplja nekoliko zaseoka, tih brdskih, jel da? I majka mi je iz Sokolina, mjesta koji je centar župe, a otac mi je iz Jakotine nekih 10 kilometara, jel da, na drugom brdu. Brda i Gudure. Sjećam se jasno tog svoga djetinjstva i onoga najranijega i kasnije kada sam pošao u školu sa 8 godina. Škola je bila daleko. To su bili kozi puteljci i tako dalje. Ja sam bio sićušan, sitan, pa i boležljiv. I mama me nije pustila u školu sa 7 godina. Tako da sam ja ušao u generaciju kasnije kroz školovanje sa kolegama koji su od mene mlađi godinu dana, odnosno uglavnom 51. godište. Dakle, rođen sam na ime Marino, 12. rujna 1950. Nosim impresije iz tog svog djetinjstva. Našu rijeku. To je jedna brdska rijeka koja se probija gore skroz od Skender Vakufa do Kotor Varoša i ulijeva se u Vrbanju. Sjećam se prvog zalogaja ribe, pastrmke. Mi smo imali mlin na toj rijeci i mene bi djeda moj Matija Matoš poveo u mlin. I dok je vodenica radila, mljela kukuruz, uglavnom se sjećam kuruze, ovdje kažu u Srijemu i Slavoniji, pogotovo u Srijemu, proja. Ja tu pravim jednu bitnu distinkciju. Nije proja kuruza ili kukuruza. Kuruza je kruh od kukuruznog brašna, a proja
barem ja se sjećam proje, crne proje od onoga sitnoga prosa koje se također mljelo i pravila se proja ili prova od prosa. Dakle, sjećam se toga slatkoga okusa vruće kuruze, dakle kruha od kukuruznog brašna. Sjećam se tvrde proje ili prove od brašna, od sjemena prosa. A blagdan je bio ako bi došli do somuna. Šta je somun? Somun je kruh od bijeloga brašna koji se pekao u pekarama u Kotorvarošu i kada su ili moji roditelji ili tako već neko od rodbine išli u čaršiju ponedjeljkom, onda su kupili taj somun ili bijeli kruh. I tako sam malo zapamtio da se ponekada jelo i kruha iz gradskih pekara. Ali to je bilo i rjeđe i o blagdanima. Da, da se vratim na ribu. Osjet zalogaja ribe. Dok je vodenica mljela, moj bi dida išao hvatati ribu. Ja sam isto skakao tamo uz njega. Bistra, ta rječica, kamenice, šljunak i tako dalje. I kad bi uhvatio rukom ribu, i onda ispekao dole kod naše vodenice i jako me je ostala upečatljiva boja ribe, dakle te pastrmke, bijela boja i sa onom kralježnicom od kostiju i tako dalje. I jasno toga okusa. Evo, spomenih malo to, onoga mosta, koji je išao od naše vodenice i prelazio na drugu stranu Rike, dakle ikavica Rike, i gore uzbrdo se penjalo do sela Sokoline, gdje na toj jednoj zaravni visokoj sagrađena crkva od kamena, još za vrijeme osmanskih vremena, posvećena Velikoj Gospi, dakle Blaženoj Djevici Mariji na nebo uznesenoj. U toj sam crkvi kršten, a nedaleko crkve bila je i naša škola osnovna, u koju sam ja išao 3 razreda i pola 4. razreda. Dakle, na Sokolinama gdje je i crkva i škola, dakle u crkvi sam kršten, a u školu sam išao, sjećam se učiteljice naše, zvala se Dobrila. Kao završeni teolog imao sam priliku jednom se susreti s njome. Ostavila je na mene vrlo pozitivan dojam, autoritativne osobe, pa pomalo i stroge, i nikada neću zaboraviti taj lik i onu tablicu na kojoj smo mi pisali, s onim grafitnim olovkama, brisali. Imam čak jednu fotografiju gdje smo svi mi od 1. do 4. razreda sa našom dobrom učiteljicom Dobrilom. Jasno, sjećam se jako dobro tih proplanaka naših njiva, Međedovice, Rašća, Pejinice i Ravnoga Stola. Taj pejzaž je u meni ostavio neizbrisivi pečat. I jako sam kasnije, kad sam odselio iz Bosne trbuhom za kruhom, 1961. 2. godine, došao u ravnu Slavoniju, odnosno Baranju, poslije u Slavoniju, moje djetinjstvo, školovanje, ipak mi je
taj krajolik bosanski ostao dublje u mene urezan. I više volim taj pejzaž, krajolik, nego li monotonu ravnicu. Kako izgleda vaš, da kažem, vjerski život u tom ranom djetinjstvu? Blagdane ste proslavljali, vjerujem, išli na vjeronauk, crkvu? Da. To je posebno nešto u Bosni. Sve se odvijalo oko crkve. Nedjeljna misla, prije mise, poslije mise, pjesma, šargija, kolo, bacanje kamena s ramena muškaraca, natjecanje. I tu sam nešto posebno osjetio, život. Drugdje, nigdje nismo to nešto mogli tako doživjeti. Kuće, zaseoci, 3 kuće, 5, 10, tamo oni drugi preko brda. I ljudi su se, razumije se, najviše okupljali i najmasovnije su se okupljali kod crkve. Redovno idući na svete mise. Imali smo jednu misu nedjeljom i to je bilo, nema zapovjed koja se izvršavala. Kad bi dolazili gore sa Viševica na misu u Sokoline, zaseok gore skroz na brdu, Ravne gore, iznad Ravne gore, onda bi djevojke dolazile u onim krasnim narodnim nošnjama, bijelim haljinama, pregačama, pjevajući. Za njima bi išli muškarci, isto, dečki, momci, pjevajući. Tako da su se i natpjevavali s jednoga brežuljka, jedan kor, s drugoga drugi i tako. I sva ta rijeka kao bujice koje se slijevaju, u tu rijeku sa tih potočića brdskih, tako isto su se slijevale iz jednog zaseoka, Srednjeg brda, Lovrenovića, Viševica, dolazili iz Jakotine, isto dole od Kotorvaroša, i sve je to išlo u jedan centar, prema crkvi. Misa, poslije mise onda, malo to druženje, rodbina, rođaci, oni koji su se udali iz jednog zaseoka u drugi, tu se susreću sa svojim roditeljima, majkom ili ocem, braćom, kako si, dobro, kako ti, dobro ja, kako ja, dobro ti, malo karikiram, ali to su bila ta pitanja, šta ima novo, kako djeca i tako dalje. Jasno, i ta pjesma pučka, neizbrisivo zdravo tijelo Isusovo. I sada kad čujem taj bosanski napjev Zdravo tijelo Isusovo, koje je svojevremeno snimio na audio kazetu donone Ante Baković, I sad kad čujem, znam je nekada pustiti, naježim se od nekoga svetoga uzbuđenja ili blaženog uzbuđenja. Fratar sa svojim pojasom, bijelim kapucom, žutim, svojim habitom. Prvi, susret sa svećenikom, to je bilo s njima na vjeronauku. A na vjeronauk smo išli po završetku škole. Interesantno, u Bosni je to tako bilo, Sva djeca iz škole nije bilo 50-ak metara udaljena na tom brdu. Je li to bilo svaki dan ili jednom tjedno? Samo nedjeljom. Samo nedjeljom. Na vjeronauk ili ne sjećam se, ili je to bila subota. Pa kažete poslije škole? Poslije škole, da, onda samo subotom. Samo subotom smo imali jedan puta dakle bio vjeronauk i sva djeca i vjeronauk smo imali ispod lipe. Velika lipa, ladovina. Znači na otvorenom? Na otvorenom. A zimi? Ispred crkve. A zimi se ni ne sjećam da smo išli na vjeronauk. Ne sjećam. Nismo imali gdje grijanje i tako. To se i ne sjećam. To su dakle ta prva moja 3 razreda osnovne škole i drugo polugodište od jeseni do Božića, jer sam ja iza Božića 62. Preselio
došao u Baranju. A je li u tom ranom razdoblju iz tog znači, razdoblja vjeronauka, je li vam se već onda pojavila želja za svećeničkim pozivom? Ne. Nisam o tom uopće razmišljao. Gledao sam svećenika, u Franjevca, kao jedan autoritet s dubokim poštovanjem ili strahopoštovanjem. Nikad ni pomislio na svećeničko zvanje ili da bi ja nešto slično bio. A kad se to dogodilo? To se dogodilo kada sam se preselio u Baranju i bio sam ministrant u Duboševici. Duboševici je jedno idilično mjesto na granici sa Mađarskom. Od Osijeka 40 kilometara, udaljeno bliže naš općinski centar i glavni grad Baranje, to je Beli Manastir. 18 kilometara. U tom selu smo imali krasnu crkvu, isto velike gospe kao i u Sokolinama. I tu sam pošao sa mojim školskim kolegama, mlađim, starijim, na vjeronauk. Imao sam jednoga odmah u susjedstvu, u komšiluku, kolegu s kojim sam bio jako vezan. Njegov otac je bio i crkveni odbornik i ono što se kaže, pa svi su u Duboševici bili vezani za crkvu, ali to bile su poneke opet obitelji malo jače i tako jedna od tih obitelji je isto bila ta obitelj tog mog kolege. I onda sam ja pošao s njime ministrirat, kao dođoš, malo se uklapao u to selo, nisu baš, autohtono stanovništvo rado prihvaćalo strance, koferaše, kako su nas zvali, koji su došli u borbi za boljim životom, trbuhom za kruhom. Naime, nas je iz Bosne povuklo nekoliko muškaraca, naših rođaka, konkretno mene, tetak od moje tetke po ocu, muž. Oni su došli tražeći bolji posao. Tamo su uglavnom naši ljudi živjeli od šuma. Imali su konje. Moj otac isto imao konje. Moj dajđa, ujak, imao konje. I sjećam se tih konja, samara. Jašio sam na tim konjima. Kad su dolazili iz rada, kako se to kaže, pa se nižu, jedan za drugoga se poveže na te samare, njihovi ulari, to je doko mala kompozicija, vlaka, sa prvi nosi, zvono. I to je meni kao djetetu bilo vrlo upečatljivo, simpatično i nešto je snažno, nešto je jako važno. Jer onda bi, ko to ide iz rada, i tako dalje. Dolazili su povremeno kad su tražili negdje drugdje posao, radilo se tamo na Romaniji, gore, Plješevici. Kasnije se to prešlo, u Slavoniju, u Srijem, recimo Fruška Gora. I kad sam kao tu, župnik u Petrovaradinu, često puta znao otići malo prošetati na Frušku Goru i vidjeti te konje sa samarima, vratio bi se u djetinjstvo, uživajući u tim nekim svojim uspomenama, prisjećajući tih svojih sjećanja i gledajući te konje. Dakle, oni su došli od te Samarice, tad još nisu bile otvorene granice. Nije se moglo ići u inostranstvo, komunistička Jugoslavija i tako dalje. To će tek biti aktualno poslije, 70. godina, kad će se otvoriti granice. Više, tako da je i moja majka otišla sa toga Belja, Barenskoga, u Austriju, sestra mi je otišla u Švicarsku, otac je umro, mlad u 40. godini života. Dakle, došli su u Baranju raditi na tom velikom kompleksu Belju, koje je kasnije sa tom privatizacijom 90. godina
kupio ovaj Todorić famozni, protiv kojega se sada vodi ovaj sudski spor i tako dalje. Evo, jeli, tako sam ja dospio u tu ravnu Baranju. Tu ste bili do svoje 27. godine, a dok ste još bili u Baranji, kažete? Da, pričao sam o svojim ministranskim danima, pa sam se malo udaljio. Eto, onda sam išao ministrima misu i ne samo nedjeljom, nego svakodnevno. I kad su bile zornice ujutro, sjećam se tih zornica u Duboševici ili Duboševački, škripi snijeg, a mi je to kao dečkići, porani i ajde na misu, cokoće zubi. Ali opet je tu bilo nešto lijepo, još nije svanulo. Jeli po tome mraku, zora puca. Uveče kad bi išli, sada je listopad mjesec, listopadske pobožnosti u čast Gospi, onda se sjećam tih sijalica koje su na nekoliko kuća bile na pročeljima, osvjetljavale tu našu lesu, trotoar. I onda tu se sakupljale, išle su žabe na to osvjetljeno dole. Pa da ne nagazimo, preskakivali smo ih i tako dalje, malo i ustrašeni. Evo, to je vezano dakle za crkvu, zornice, listopadske pobožnosti, svibanjske pobožnosti i tako dalje. I mi ministranti. Bilo nas je 20-ak, 30-ak. Bilo je tu i tako tih dječji pomalo. Evo, pasjaluka. Nije se to imalo para. I ajde, imali smo jedan dućan kod Đurike. I onda tu kako doći do toga balona, ili do nekoga bombončića. Pa kad je listopad, berba kukuruza, onda smo mi čekajući da počne misa, župnik je tamo ispovjedao, skakutali ispred crkve i ide već je sumrak, idu kola, konji vuku kola sa punim kolima kukuruza. Neki bi od nas sjeo na ono, rudo, i izbacivo kukuruze koji su padali na taj naš seoski put koji je bio ne znam koliko centimetara debljine prašine jer nije bila tvrda cesta, nije bilo asfalta i onda po toj prašini drugi su trčali i skupljali kukuruze u naramak i trči kod Đurike, poslije smo išli kod Đurike, prodavali taj kukuruz da bi mi, oni otkupljivali te kukuruze, da bi onda mogli kupiti malo bombona. Ali kažete, kad je bio taj neki trenutak kad ste taj trenutak je dakle bio kada sam se odlučio za svećenički poziv ili kada smo se odlučili, to je kako se približavao završetak osnovne škole. Već u 6. razredu, 7. Povučeni jednim odlukom jednog kolege ili možda to više bila odluka njegove mame pobožne, još nas dvojica smo odlučili da bismo možda mogli ići u sjemenište. Imali smo jednog strogog župnika, i tako, znali smo nekada dobiti i pljusku i cipelom u ruke. Ako bi kod krunice oborili ruku, on bi se znao okrenuti, vidi da držimo malo ruku, umorni, padaju nam ruke, ne može stalno držati, onda bi on samo bakančom svojom udario po ruci i onda drži ruku ovako pobožno. Još svećenik bio okrenut oltaru za vrijeme, to je bilo prije drugog Vatikanskog koncila i reforme u crkvi i tako dalje, prelaska na narodni jezik liturgije sa latinskog, tako da je prvi moj susret sa latinskim jezikom bio već u osnovnoj školi, jer smo morali učiti odgovore na latinskom jeziku, kao župniku na poziv Gospodin s vama i s duhom tvojim, Dominus vobiscup et cum spiritu tuo. Mi smo to naučili. Djeca morali smo, i tako dalje. Evo, i eto tu u toj crkvi sa župnikom Ivanom Jelićem, kasnije je došao mladi župnik koji je bio za nas opet nešto novo, donio neki novi duh i tako dalje.
povukom mlade, a mladi su inače bili uvijek vezani u crkvi, no na jedan drugi način, zvao se župnik Vladimir Vargić. Jedna koincidencija, poslije on otišao iz Duboševice, već je pokojni i jedan i drugi, kojih se sjećam iz tog mog djetinjstva. On je bio župnik u Golubincima, a došao je u Duboševicu. Pa je povezao nas, ministrante iz Duboševice, sa Golubinčanima, pa smo svi mi dopisivali. I ja sam dopisivao, recimo, sa bratom od našega sadašnjeg srijemskog biskupa Đure Gašparovića, s njegovim bratom Ivicom, da bi ja, evo, prije koju godinu došao i za župnika u Golubince, odnosno kao surčinski župnik upravljam i Golubincima. Da se vratim na to, i onda smo nas trojica, završavajući 8. razred, u međuvremenu otišao je taj mladi župnik, Vlado Vargić, i došao je časni Andrija Kramar. On je još uvijek živ. Možda će imati priliku i da ovo vidi negdje, ako se bude pojavilo u Hrvatskoj. Bit ću mu drago, ovih dana me zvao. On je u penziji, u mirovini u Đakovu, u domu umirovljenih svećenika i bolesnih. Dakle, i onda smo mi izrazili svoju želju završavajući 8. razred. Sva trojica nas. Jedan Stipo, drugi Stipo i ja, Marko. Stipo je i ja jedan, spomenut ime, Vinojčić, mi smo isto godište, 50. a Bosančeros je obodvojica. I on je došao isto iz Bosne, iz Kotorvaroške župe, isto sa mamom, ocem i tako dalje, braćom, sekom, isto trbuhom za kruhom, i ovaj Baranjac, Šokac, Stipo Srimac. Mi smo izrazili našu želju tome župniku i on je nas u auto, sjećam se njegovog Folcike, i nas trojicu, i otac od ovoga Šokca, Stipe Srimca, mi smo krenuli u avanturu. Put Zagreba? U Zagreb. I došli smo, imam sliku u mome albumu, i odveo nas je župnik, ajde da vidimo kako Zagreb izgleda sa onog nebodera na trgu Bana Jelačića. I jasno, upisali smo se u Sjemenište, u Voćarska 106 na Šalati, koje su vodili Isusovci, interdijecezanska srednja škola za spremanje svećenika. I završili tamo 1. i 2. razred klasične gimnazije u toj komunističkoj eri, da bismo nastavili 3. i 4. u Đakovu, u našem đakovačkom sjemeništu. Eto, to su bili ti prvi koraci. Poštovani gledatelji, čuli ste prvi dio razgovora sa župnikom u župi Presvetog Trojstva u Surčinu i upraviteljem župe Svetoga Jurija Mučenika u Golubincima s filijalom Presvetog Trojstva u Novoj Pazovi, velečasnim Markom Kljajićem, dobitnikom ovogodišnje nagrade Hrvatske čitaonice Subotica za životno djelo na području književnosti. Ona mu je dodeljena na multimedijalnoj večeri održanoj u petak 5. listopada u Hrvatskom kulturnom centru Bunjevačko kolo u okviru 17. dana Hrvatske knjige i riječi, Dana Balinta Vujkova. Reprizu emisije možete pogledati u nedelju od 17:30 i utorak od 13:30. Moje ime je Ivana Petrekanić-Sić i pozdravljam vas do sljedećeg susreta.